Prava istina da su najveća ograničenja ona koja su u nama. Sjećate li se recimo na naše splitske bob reprezentacije ili one reprezentacije s Jamajke koja je na olimpijadi sudjelovala u bobu, njima čak i poznati film snimljen. Možda se nešto slično dogodi i sa lađarima iz Bjelovara o kojima priču donose naši kolege. Dobra je prilika da pozdravimo Suzanu u Bjelovarskom studiju. Suzana, dobro jutro. Dobro jutro, Karmela. Da, baš tako, jamajčanska ili splitska bob reprezentacija. S takvom reprezentacijom uspoređivali su naš Bjelovar Ekspres, ali oni su daleko odmaknuli i punom snagom idu na Neretvu, baš treniraju u Bjelovaru. Prisjetimo se lani spektakularnog 4. mjesta Bjelovar Ekspresa na maratonu lađa. A sada su naši momci ne samo da idu na viši plasman, nego su na natjecanje zapravo šarmirali su još jednu ekipu koja je odlučila baviti se tim sportom, ali sve je na terenu ispitala Marijana Kranjec, pa pogledajmo. Hop, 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 hop. Sva snaga i volja usmjereni prema jednom cilju, 22,5 neretvanskih kilometara. Ekipa podmlađena i ojačana. Brojno stanje 23 veslača. Iako ne znaju hoće li svi zaveslati i za Domagojev štit, predano treniraju. 3 put tjedno do 4, 3 put 4 puta. I sat i pol je trening negdje, prilike. Izvozite cijelu dionicu kao i na Neretvi ili manje? Pa za sad manje, a kasnije će biti više. Srednjoškolci, profesionalni vojnici, poštari, medicinari. Svi odreda vrsni sportaši u Bjelovarskoj su lađi pronašli novi izazov. Bavio sam se 7 godina gimnastikom i onda rukometom i dosta je to bio naporni sportovi, ali ovo je nešto sasvim drugo. Očekivanja nisu bila ovakva, znači mislio sam da je to malo lakše i sve, ali ovo je stvarno, kako kažu, spartanski sport. A spartanski su izdržali i sve nevolje priprema kojima odoljevaju već 6 godina. Ove su zbog nedostatka vode mijenjali ribnjake za trening već 4 puta. No želja je tako samo narasla. Ivanu Zlojiću, kormilaru s najdužim stažem, rodom iz Metkovića, možda najviše. 90% moje rodbine, moje godište i mlađe od mene veslaju u protivničkim ekipama i nikad se nije desilo da je neka ekipa s kontinenta nešto osvojila više, ne računajući profesionalce iz Zagreba što su bili jedne godine drugi, ali tu je bilo kajakaša 6 komada. Ali ovo su sve amateri koji vole ovo, željni su tih natjecanja i ja mislim da ako mi osvojimo ove godine štit da će to biti nešto za povijest. A svojim su entuzijazmom uspjeli još nešto, zaraziti nove lađare. Tako je jedan njihov bivši član okupio vlastitu ekipu, a bjelovarski pustolovi pružili su im ono što sami na početku nisu imali, lađu za trening. Kad oni nemaju trening, onda mi uskačemo, nekad čak i u 4 popodne po ovom najvećem suncu, ali stvarno je veliki entuzijazam i da se promovira, znači i bjelovarski kraj i kod nas je to prvenstveno šumarska struka i šumari koji su stvarno u raznim akcijama sudjelujemo. Dok je šumarima cilj zlatna sredina u poretku, znaju da Bjelovar Ekspres može više. Tako prognozu ostavljamo onomu koji je uvijek do sada znao pogoditi, a on kaže idemo na vrh. Vrh je među prve 3 ekipe, jel tako? Pa, sport je interesantan jer nikad ne možeš točno znati što će se dogoditi. Pa, prema tom... Niko se ne bori za treće mjesto. Da. Ali, evo, među prve 3 ekipe sigurno, tako da spremni toliko jesmo da možemo biti sad među prvih 5, evo. Onaj glas koji ste čuli u pozadini koji kaže da se nitko ne bori za treće mjesto, evo ga ovdje, kapetan Bjelovar Ekspresa, Tomislav Smrček-Čonč. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama, svim gledateljima. Vidjeli smo puno entuzijazma, odakle ga toliko za ovako visok plasman? Pa prošlogodišnji rezultat je definitivno nam dao motivaciju dodatno da napravimo još bolju stvar ove godine, ali prve godine je bila samo želja pojaviti se i nastupiti, sudjelovati na najmasovnijem i najgledanijem sportskom natjecanju amaterskom u Hrvatskoj. Maraton lađa, predivan događaj, 60.000 gledatelja, 600-tinjak veslača i nama je bila želja samo pojaviti se tamo i preživjeti prvi maraton. I bilo je 26. mjesto, pa 16. pa na kraju 23. pa 17. pa 26. pa 16. i onda prošle godine
konačno puno ozbiljniji rezultat. Moramo se sada prisjetiti onoga što smo spominjali na početku, kako ste vi to počinjali s treninzima, evo ga zašto ta bob reprezentacija Jamajke, zapravo Lađarska Bjelovara, ovo su Bačve, kako vam je to palo na pamet, to je ribnjak u Tomašu. To su bili naši prvi pokušaj da napravimo nešto malo ozbiljnije, s obzirom da nismo imali pravu originalnu neretvansku lađu, morali smo se snalaziti jer nam je bilo jako skupo i nepraktično putovati do Jadrana. I zavezali ste se? Zavezali smo Bačve. Jako teško jer ova lađica naša plava nije klizila i bilo je jako teško. Imate sada i svoju lađu, obnovili ste je, ove godine 15. jubilarni maraton, imat će najviše natjecatelja, rekordan broj do sada, dakle 42 ekipe, neće li sada biti znatno teže? I što je najteže, onaj start, je li? Start se nama uvijek pokazao kao najteža stvar, znači ako preživimo taj start i ako ga odradimo malo kvalitetnije nego prijašnjih godina, onda se imamo pravo nadati još boljim rezultatima nego prošle godine. 23 veslača imate. Hoće li svi sudjelovati? Ne smiju svi, jer maksimalan broj veslača koji može sudjelovati na utrci 18. Tako da konkurencija je velika, još uvijek se ne zna ko bude, ko ne bude, vidjet ćemo. Domagojev štit svima je cilj, to je stvar časti u Metkoviću i okolici. Što je vama izazov? Pa gledajte, poslije svih ovih rezultata i mali Domagoj štit, znači za drugo ili treće mjesto bi bilo vrhunska stvar za jednu ekipu iz Bjelovara, ali kao što sam ja rekao, onaj dan nitko se nije došao boriti za treće mjesto. Mi vam naravno želimo najviše što možete postići, neka oproste Metkovci i ostali, puno sreće i Hvala. na sad ovim zadnjim pripremama mjesec dana.